Po Zakonu o pravu na pristupu informacijama sva državna tijela dužna su na svojim stranicama objavljivati zakone iz njihove domene. Mislim, samo da to raščistimo. Ne, ovo je članak. Samo da to raščistimo, to je prvo. Članak o zabrani pristupu i utjecaju na državu. Te suptilne poruke, takve suptilne poruke, ajmo malo raščlaniti. Prošlo je vrijeme za suptilnost. Prošlo je vrijeme za suptilnost. Prije Ivana Turudića mogli smo razgovarati o nekakvim suptilnim, subliminalnim ili kakvim god porukama, ispričavam se ako time kršim zakon o hrvatskom jeziku. Ali, u ovom trenutku, kad ti dođe ovakav dopis, kao što je kolega upravo sada rekao, poruka mora biti jasna, djelovanje mora biti još jasnije. A bojim se da ovo što je jučer napravljeno od strane državnog odvjetništva, nakon ovakvog dopisa, pokazuje da su oni poklepani. Mi želimo izgraditi državno odvjetništvo koje neće popuštati ni pod čijim pritiskom. Počev od mene pa nadalje. U državnom odvjetništvu rade stotine vrijednih i marljivih ljudi. Neke od njih znam. I iz odvjetničkih dana i iz vremena koje sam proveo u državno odvjetničkom vijeću. Znam koliko tamo ima poštenih, vrijednih i marljivih ljudi i znam koliko im se ovo gadi. I u slučaju da Turudić doista stupi na dužnost, ja se bojim da bi se tamo mogao dogoditi egzodus. Ja se bojim da bi se tamo mogao dobiti egzodus, a tek onda smo u problemima. Većima nego što u ovom trenutku itko može zamisliti, jer onda neće više samo borba protiv korupcije biti dovedena u pitanje, nego borba protiv svakog oblika kriminala, a onda je time dovedena direktno u pitanje i sigurnost građana. Ako netko ne može procesuirati kaznena djela i voditi progon od pljačke kad je neko provali u stan do kaznenih djela protiv spolne slobode, primjerice, kakva je onda sigurnost u državi? Oni se kunu u sigurnost, a sve što rade dovodi u pitanje sigurnost naših ljudi, sigurnost Hrvatske. Sutra je raspuštanje Sabora, kad biste evo podvukli crtu pod cijeli ovaj mandat sazivu u protekle 4 godine, koja bi nekako vaša ocjena bila? Loše. Loše. Ali prije svega sa strane vladajućih. S jedne strane žetonizacija, s druge strane potpuna pokorenost velikom vođi, s treće strane krađa. Krađa ideja. Koliko puta su nam ukrali prijedloge? Evo sad slušam Piletića, ukrali su i prijedlog za mirovine. Nakon nekoliko godina jednokratnih dodataka umirovljenicima, sada na kraju mandata Piletić se sjetio govoriti o trajnom dodatku. Šta ga nisi uveo? Šta nisi uveo taj trajni dodatak ako danas govoriš o tome da je trajni dodatak rješenje? Opet su iskopirali SDP-ov prijedlog. Umirovljenicima 3 godine ne žele sustavno pomoći. Vladajuća većina, koja uključuje i neke koji su došli iz umirovljeničkih stranaka, ne želi napraviti ono što je za umirovljenike potrebno i sada misle da će ljudi to povjerovati u kampanju. To je sukus i mandata i ponašanja vladajućih u tom mandatu. Vezano za savez, dakle 10 stranaka od centra na lijevo, Fokus, Reformisti i IDS kažu da će idućih dana odlučiti vezano za suradnju, sporna im je jedna stranka, konkretno Radnička fronta, oko gospodarskih pitanja, gospodarskog programa. Je li vam netko postavio do sad ultimatume ako neko bude da one tiče? Ako sam dobro shvatio kolegu Nađija, kad je malo prije govorio ovdje, rekao je da se razgovori o koalicijama ne vode putem medija. Kao što je to rekao on, tako to moram reći i ja. Intenzivno razgovaram svakoga dana sa gotovo svim, mogu reći i svim strankama koje su uključene u ovu priču. Kada razgovori dođu kraju, o tome ćemo vas obavijestiti, ali ne mogu to činiti prije, zato što ovo se ne može raditi preko medija, ovo su razgovori koji se uglavnom vode osobno, niti preko telefona, jer samo na takav način možeš riješiti sve stvari koje su na stolu. Jeste li uvjereni da će se zajednički nazivnik moći pronaći? Ja u ovom trenutku sam vrlo optimističan i mogu reći zadovoljan, čak vrlo zadovoljan kako svi razgovori teku. Osim raspuštanja Sabora, sutra imate i glasanje. Jedan od zakona je Lex Alpea, evo kroz kojih 5-10 minuta se u Europskom parlamentu glasa o EMFI, koja je sušta suprotnost od Lex Alpea i poništava sve ono što zapravo Lex Alpea znači. Mislite li da će se unatoč tome i dalje sutra Lex Alpea glasati?
To nije pitanje koje trebate postaviti meni. Pa dakle, znate kako diši. Raspored glasanja, o tome odlučuje Jandroković. Znači, o čemu će se sutra glasati, odlučuje Jandroković. Oni toliko forsiraju tu priču oko Lex AP-a, da sa 100% sigurnošću mogu reći da će se on sutra naći pred nama. Ali isto tako će se pred nama naći i amandman kojeg je podnio Klub zastupnika SDP-a, koji se odnosi upravo na ovaj sporni članak, pa ćemo vidjeti kako glasaju ne samo HDZ, nego i njihovi žetoni. A očekujete li nikakvu reakciju od Europske unije, budući da se danas glasa o MFI u Europskom parlamentu, koju onda svaka država mora implementirati unutar svojeg zakona? Europsko pravo je nadređeno hrvatskom pravnom poretku. I u odnosima poslije pred sudom, sudovi moraju primjenjivati europsko pravo, ako imaju prijepor, idu na sud Europske unije. Međutim, ako se to ne implementira, a mnoge države se opiru nekad implementaciji europskog prava, proces kojim se država prisiljava da se implementira europsko zakonodavstvo zna biti dug i mukotrpan. I činjenica je da ovaj zakon, ako se izglasa u ovom obliku, vrlo će brzo stupiti na snagu i omogućit će HDZ-u da na temelju njega vrši pritisak na novinare. I kao što je kolegica Ahmetović rekla, govoreći o Turudiću, EPPO-u, USKOK-u, da građani odlučuju o tome hoće li korupciju ili neće na izborima, tako i ovdje građani odlučuju o tome žele li slobodne medije koji mogu izvještavati onome što se događa u Hrvatskoj ili žele da vladajući medijima stave flaster na usta. Kako vi gledate prepucavanje predsjednika i premijera oko imenovanja ravnatelja SOA-e? Ja tu ne vidim prepucavanje. Ja vidim jednu stranu koja želi poštivati zakon i drugu stranu koja to sustavno krši. Plenković se ne želi sastati sa predsjednikom Republike Hrvatske. To mu valjda ispod časti. Plenković se ne želi sastati sa predsjednikom Vrhovnog suda Republike Hrvatske. Valjda mu je to ispod časti. Sve ono nad čime nema potpunu 100% kontrolu, za njega ne valja, pokušava se marginalizirati i opstruirati. Zakon o primopredaji vlasti je jasan. Sutra se raspušta Hrvatski sabor. Nakon toga, Vlada koja je u tehničkom mandatu ne smije vršiti imenovanja osim vršitelja dužnosti. To piše u zakonu koji je u Hrvatskoj na snazi. Da li mi u Hrvatskoj moramo poštovati zakone koji su kod nas na snazi? Pa valjda moramo. Zašto ih inače donosimo? Pa nek na to Plenković odgovore. Kad smo kod izbora, prozvao vas je Butković da nemate hrabrosti zapravo suočiti se sa pravim rivalom i da bježite izvan Zagreba u kojem zapravo živite. Cijela Hrvatska ima jednaka prava odlučiti o tome tko će biti na njenom čelu. HDZ-ovci su to u pravilu poštovali, pa primjerice kad je Plenković izabran u Sabor 2011. godine, Jadranka Kosor je bila kandidatkinja u 5. izbornoj jedinici. Tada Plenkoviću i drugim HDZ-ovcima to nije smetalo. Ali što se tiče Butkovića, Olega, panika, strah te. Ali postoji jedna ključna razlika između mene i njega. Ja nisam krojio izborne jedinice tako da moja kuća uđe u izbornu jedinicu u kojoj sam se do tada kandidirao. A Oleg Butković je to činio. On se na prošlim izborima kandidirao izvan svoje izborne jedinice. Tada mu to nije smetalo. Za ove je izborne jedinice prekrajene. Pa neko tome priča i nek na to odgovara. A mi ćemo ih potući i u 8. i u 7. i u 6. i u 3. i u 2. i tako dalje. Hvala.